da razgovaram sa čovjekom, a ne sa magaretom njegovim. Ne, smiri se. Što je bilo? Što je bilo? Smiri se, car. A? Molim te, molim te, smiri se. Vidi ga kako kidiše kao divlje pašček biješno. Biješno pašče moraš držat na lanac, jer hoće da ujede gazdu, razumiješ? Ja se reka da je magare. Što čini magare? Nosi robu za gazdu. Što on radi? Nosi robu za gazdu. Kod nas, u Crnu Goru, ko ima magare, taj je boga čovjek. Još se zabavio.